Dobrodošli na portal Moj Telekom poslovni, na kojem možete upravljati svojim fiksnim, mobilnim i ICT uslugama te računima. Za prijavu unesite Telekom ID i lozinku koju ste dobili pri kupnji HT usluge. Na početnoj stranici portala ponuđeni su vam statusi upita, pregled računa, provjera usluga, posebne ponude, kontakt podaci, video upute te odgovori na česta pitanja. Krenimo redom. Pritiskom na ikonu zvona prikazat će vam se obavijesti bitne za vašu tvrtku. U glavnom izborniku su prikazane vrste usluga u ponudi Hrvatskog Telekoma. Odaberite vrstu usluge koju želite mijenjati ili provjeravati. Odaberite naziv ili broj računa svake pojedine usluge za više informacija. Lako i brzo provjerite detalje o fiksnim, mobilnim ili ICT i cloud uslugama vaše tvrtke. U rubrici Računi pregledajte plaćene i neplaćene račune, račune za protekli period, te ukupan trošak svih računa. Pod statusima uvijek možete provjeriti status svojih upita. Klikom na ponude možete pregledati ponude skrojene baš za vas. A kako biste iskoristili sve mogućnosti portala, pogledajte sažete video upute. Odgovore na najčešća pitanja potražite u rubrici Često postavljana pitanja. A prijeđete li mišem preko polja Tražite pomoć, možete nam poslati upit ili nazvati korisničku podršku. No prije toga, preporučujemo vam da pogledate i ostale video upute i prođete kroz interaktivni vodič na samom portalu. Želimo vam mnogo uspjeha u poslovanju.